Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Privodi se kraju ovogodišnja žetva pšenice. Prinosi se kreću oko prosječnih količina, što je s obzirom na sve okolnosti čak i nešto iznad očekivanja ratara. No zato je kvaliteta ove godine uistinu visoka. Međutim, moguća primjena kodeksa pri otkupu mogla bi dovesti do apsurda. Naime, dobar dio pšenice bi po dosadašnjim parametrima ove godine trebalo biti ekstra kvalitete. A ukoliko se primjeni kodeks, bit će treće kategorije što spada u stočnu pšenicu. Iz Hrvatske poljoprivredne komore upozoravaju da je i dalje riječ o izuzetno kvalitetnoj pšenici koja može u potpunosti zadovoljiti potrebe mlinarske industrije. Europa je napravila je svoj proizvod kojeg će plasirati na svojem tržištu i na taj način ga je sa određenim pravilima zaštitila. Kao jabuka mora biti zelena, mora biti točno toliko veličine i kao tako može ići na to tržište. U ovom slučaju također i pšenica. Uzet ćemo ono što ona je mogla proizvoditi, napraviti protein, ono što se može dogoditi, napraviti. Dakle, interesantno je proizvoditi pšenicu koja će onom pekaru, onom mlinaru dati brašno, a pekar od tog brašna napraviti doista od male količine brašna veliko pecivo, vizualno veliko. Dakle, interes je da ono bude doista veliko, napuhano, da čovjek kad plati 2 kune one kiflu pogleda, pa stvarno je to nešto veliko. A unutra je zrak. Doslovce kupio 90% zraka. Na 8. sjednici Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Slavonski Brod, osim iznimno važnog poslovanja tvrtki u prošloj godini, predstavljeni su Centar za mirenje i stalno arbitražno sudište pri Gospodarskoj komori. Mirenje je alternativni oblik rješavanja sporova u kojem treća nezavisna osoba pomaže strankama. Miriti se mogu domaće i strane, fizičke ili pravne osobe u pravima kojima slobodno raspolažu. No često su i same stranke odgovorne za neuspjeh jer ne žele preuzeti odgovornost za spor. Arbitraža je nešto što također može spriječiti dugotrajne procese, a taj institut pri Hrvatskoj gospodarskoj komori postoji od samih početaka komore. Stranke koriste arbitražu, u pravilu to su trgovačka društva, no kao stranke mogu sudjelovati i jedinice lokalne samouprave, mogu fizičke osobe i strane i domaće. Mi u našim sporovima imamo otprilike 30% sporova sa međunarodnim obilježjem i možemo reći da imamo doista, smo osposobljeni organizirati i najsloženije komercijalne sporove i njihovo rješavanje. 6 godina u životu čovjeka nije malo vremena, promjena ne dolazi lako. Baš nakon toliko godina došlo je vrijeme za da se velečasni Ante Šiško oprosti od svojih župljana sa kojima se saživio, no što je mnogo važnije, koje je kroz riječ Božju puno toga podučio. Velečasni Šiško ove nedjelje služio misu zahvalnicu, prije čemu je jasno dao do znanja da iako odlazi u Vođince, Podvinje i župa Svetog Antuna ostaju u njegovu srcu. Tijekom 6 godina velečasni Šiško poseban je naglasak stavio na uključivanje mladih u rad župne zajednice, a čime će nesumnjivo nastaviti i u Vinkovačkom dekanatu. Odlazi sretan jer prema njegovom mišljenju u Podvinju postoji zdrava kršćanska zajednica. Služba župnika se mijenja. Ja sam odrastao u ovoj župi i ostaću uvijek dio ove župne zajednice. Tako da na ovaj ili onaj način biti ću prisutan. Istovremeno Bogu sam zahvalan za ovih 6 godina služenja ovoj zajednici koja je meni pomogla u ovom hodu vjere sa Isusom. Zbor nogometnih sudaca Brodsko-posavske županije tijekom godine često igra prijateljske utakmice ili nastupa na raznim turnirima. S obzirom da prvenstva još nisu počela, ovaj period nogometni suci koriste za odigravanje prijateljskih utakmica. Tako su ovoga vikenda odigrali prijateljski dvoboj protiv veterana Kroacije iz Bogdanovaca, koji su na kraju slavili pobjedu s 3-2. Dok je bilo svježine i snage, gosti su vrlo brzo došli do vodstva od 3-0 s 2 gola Željka Prcea i 1 Vinka Dogančića. U drugom poluvremenu su nogometni suci iz Brodsko-posavske županije odigrali bolje, te uspjeli smanjiti rezultat. Prvo preko Alena Dobraša, a onda i preko Ivana Šišmanovića, koji je postavio konačnih 3-2 za veterane Kroacije. Prvo poluvrijeme smo imali malo puno nesreće, znači vratar nam nije dobro ušao u utakmicu, kako se vidi, znači iz priloženog vjerojatno priloga. 3-0, drugo poluvrijeme smo se malo posložili, čak smo mogli izjednačiti
možda čak i pobijediti. Ništa, bila je fair, korektna borba, bitno da se niko nije ozlijedio i da smo prisustvovali ovome memorijalnom turniru u 20. i htjeli bi se zahvaliti domaćinu. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme, mjestimice uz kišu, vjetar slab do umjeren, sjeverni, sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura većinom od 23 do 28 celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti, hvala što ste bili s nama, lijep pozdrav!